Bojan Bogdanović, hrvatski košarkaški reprezentativac i član Washington Wizardsa, otvorio je Bojan Bogdanović Basketball Camp Mostar 2017. Treninzi će se održavati na igralištima Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti u Rodoču, a na kampu sudjeluje 60 dječaka i djevojčica iz 20 bosansko-hercegovačkih klubova. Bojan je na ovu ideju došao uz razgovor sa svojim trenerima koji ga prate kroz cijelu njegovu karijeru. Također, Bojan se nada da je ovo tek prva godina u nizu mnogih u kojima će pokušati organizirati događaje ovakvog tipa u Mostaru. Kamp će trajati 3 dana, a košarkaške vještine mladim košarkašima i košarkašicama prenosit će sam Bojan i njegovi gosti, košarkaši i treneri. Mislim da je to kratak period za ono što bi mogli i mi voljeli da pokažemo djeci, ali mislim, evo, uz moje iskustvo i kažem uz iskustvo ovih trenera koji mene vode kroz cijelu karijeru, pokušat ćemo im usaditi neke radne navike i neka iskustva, jer su još to djeca od 12 do 14 godina, ali eto, bar s nekim iskustvom da se vrate u svoje klubove i da im pokušamo prenijeti nekog šarkanskog znanja. Bojan je istaknuo da je bilo dosta savjeta da se kamp organizira u nekom drugom gradu. I sam je razmišljao o tome jer u Mostaru nema puno vanjskih košarkaških terena koji su u zdravom stanju. Ja sam isključivo želio, pošto je prvi, da se održava tu u Mostaru, sada narednih godina vidjet ćemo, ali ja bih volio, kao što sam rekao na početku, da nešto pokrenem tu u gradu i da se ovi tereni malo pomalo obnove radi ove djece koja se skupila danas i kojih još ima mnogo koji, eto, nažalost, nisu mogli prisustvovati kampu, jer kažem, imamo 2-3 terena koja nisu dovoljna za svu djecu koja bi voljela tu biti. Bojan Bogdanović Basketball Camp Mostar 2017 ostaje otvoren do 28. lipnja.